Mjesto radnje kuhinja. Urednici piju čaj. Bez meda. Koja je njezina? Ja mogu reći da sam jako zadovoljan što je urednik Marin Periš ovako jedne lijepe knjige. Da pokažem samo. Uspio na vrijeme. I na vrijeme. Pa nije bilo baš na vrijeme. Ha dobro, ajde. Kako na vrijeme pepelnica ima moje, šta je? To je za nas čudo. Evo ovako, vrlo sam zadovoljan kako je knjiga ispala. Jako sam zadovoljan kako je naslovnica ispala i ono što mi je važno da je i autor zadovoljan knjigom. Dakle, ovo je treća knjiga koju smo u obitelji. Nastojimo uvijek nekako izdati novu i nastojimo naći hrvatske autore da pišu te knjige iz nekakva... Da, prošle godine smo imali Dariju Matijević, jednu mamu 6 djece. Točno. I koja je napravila jednu jako lijepu knjigu, baš iz srca mame. Ove godine smo našli jednog tatu. Koliko djece? On ima 6 djece, i vodi molitvenu zajednicu Duhovni kutak, vjerujem da su mnogi i čuli za njih putem pjesama, uglavnom koje oni pišu i koje snimaju. I kažem, svake godine novi autor da nekako sebe i knjiga je obilježena tim autorom. Iako je knjiga svake godine slične strukture, objasnit ću što to znači, ona uvijek nosi svog autora. A jel mora autor imati uvijek 6 djece? Ne mora autor uvijek imati 6 djece. Nismo ni znali iskreno, nisam ni znao kad smo kontaktirali Stjepana, nisam ni znao koliko djece ima. Ali sam znao da je čovjek koji ima molitveno iskustvo i koji je čovjek molitve i koji sigurno moli u obitelji. A preporučuje ga Luka Tripalo. I preporučuje ga Luka Tripalo. Dakle, ova je knjiga jedan obiteljski molitveni priručnik. Ono što je posebnost knjige je da želi biti pomoć obiteljima u oblikovanju jednog zajedničkog obiteljskog molitvenog trenutka za svaki dan u korizmi. Osim toga, knjiga uvijek nudi i dodatna razmatranja za roditelje, koja mogu njima pomoći u osobnom duhovnom rastu. Dakle, može majka osobno čitati ta razmatranja, moliti, otac posebno, mogu i zajedno uzeti i čitati roditelji i pripremiti se za zajednički obiteljski trenutak. To i treća stvar koja je vrlo zanimljiva je da se nude različiti poticaji za obiteljske aktivnosti u korizmi, ne samo molitvene, dakle i nekakve dodatne molitvene aktivnosti, ali i aktivnosti koje pomažu u stvaranju jednog većeg obiteljskog zajedništva, igra s djecom. Evo, ove godine prvi put imamo poticaje za tinejdžere. To mi je super. I mislim da je baš dobra stvar da je autor našao baš dobre provokacije za tu dobu. I na neki način vredneš ga kao posebnoga, kao drugačijega, kao onoga koji ima pravo na svoje mišljenje, na svoj stil i tako dalje. I u svemu što rade, on im nudi prijedlog, evo ga, uključi tu Isusa, evo to. I nudi im neke zanimljive svece bliske mladima da ih potraže, da ih googlaju. Mislim da može biti dosta zanimljivo. I ono što je zanimljivo s knjige je, evo, baš to što je obilježeno ovim autorima. Stjepan voli poeziju, pa onda ima neke molitve koje su zapravo u obliku poezije, kratke i vrlo zapravo. Evo, pročitaću nešto. Ajde. Gospo, ti se rado ukazuješ djeci, gospo Fatimska, gospo Salecka, gospo, sad moram pročitati, kako se uči, gospod Boringa, ne znam. Djevo sa zlatnim srcem i tako dalje. Ali ono što mi je predobro u ovoj knjizi, dobro, to je zato što je autor koji je, imamo QR kod, gledaj ovdje, jeli? I ja sam ga probao, znači ja sam probao stvarno i funkcionira stvarno, ne možeš vjerovati. Znači ti kad s mobitelom dođeš gore ovdje i napraviš ovo, ok, onda ti dođe stranice YouTube-a i dođe ti neke pjesme koje je autor odabrao. Do toga hoće reći kad se obitelj nađe u molitvi, to može napraviti tinejdžer, a možda neki klinac. Ok, samo stavi mobitel pored QR koda i počne pjesma. Jeli? I to je na neki način neki uvod, neka priprema ili neki kraj molitve. Baš... Evo, to je zanimljivo. To je baš Stjepan voli duhovnu glazbu, Duhovni kutak ima mnoge svoje pjesme i mnoge su zapravo uključene tu knjigu. I još ono što je zanimljivo meni, među tim poticajima vrlo često Stjepan predlaže obitelji, uglavnom za vikend, da pogledaju neki duhovni film koji može biti zanimljiv cijeloj obitelji. I što je najbolja stvar, na kraju knjige ti imaš mali molitvenik, znači imaš neke molitve, neke litanije, neke krunice, jeli?
baš dobra stvar. On predlaže jedan zajednički obiteljski molitveni trenutak koji je dosta kratak i koji je dosta izvediv, jer obitelji se često bore s tim molitvenim trenutkom, ili ga nekako preidealno zamišljaju, pa onda pokušavaju to provesti u djelo, i onda tamo mala djeca čine nered, i onda oni misle da molitva ne vrijedi, ili joj, nismo uspjeli izmoliti cijelu Gospinu krunicu, nije dobro i tako. Ali zapravo ovdje se nudi jedan možda malo kraći molitveni trenutak, nekakve litanije ili nekakva druga krunica Hristovu licu, na primjer, koja traje kraća, ali koja je isto zanimljiva, koja poziva na razmatranje Hristova lica i tako dalje, ali, kažem, izvediva, kratka je, djeca će možda biti nemirna, ali opet je važno zadržati taj molitveni trenutak svaki dan, makar u korizmi, da napravimo taj jedan dodatni napor u obitelji, da ipak podržimo svaki dan taj jedan molitveni trenutak. Mislim da knjiga u tome može biti stvarno korisna. Naravno, moramo se pohvaliti sa Hrvojem Orlovićem. Znači, Hrvoje je naš grafičar, koji zaista krasno je opremio obje knjige. Na poseban način ovo rascvjetano srce, koje malo podsjeća na cvjetnicu. Na cvjetnicu Hrvati imaju običaj kititi križ sa cvijećem, dočekat ćemo i taj dan. Ali zašto srce? Što je to srce? To je tema. Dakle, Stjepan je odabrao temu srca, to je njemu bila bliska tema. I svaki tjedan u korizmi obrađuje neku drugu podtemu, ali uvijek vezanu uz srce. Na primjer, ovaj prvi dio do prve korizmene nedjelje se naziva blagočistima srcem, govori o čistom srcu. Pa onda ide srce Očevo, pa onda ide srce Isusovo, pa onda ide tjedan srce Marino, pa onda ide tjedan sakramenti srce crkve, pa onda ide tjedan molitva, isto također, dakle, srce unutarnjeg života. Dakle, srce je nekako tema koja objedinjuje cijelu knjigu i daje joj jednu zanimljivost, jednu temu koja se uvijek vraća, dakle, ali uvijek opet drugačija, srce Očevo, srce Isusovo. A cilj je da dobijemo novo srce. I nadam se da ova knjiga zaista može pomoći svima da dobijemo